Draga djeco, danas ćemo učiti plohe. Pročitajmo naslov. Plohe. Promotrimo prvi zadatak. Što prikazuje slika? Učenici istražuju plohe u učionici. Dlanom prolaze po predmetima, opipavaju plohe. Ploha je, djeco, vanjski dio predmeta. Neke plohe su ravne, a neke zakrivljene. Djevojčica dlanom prelazi po ploči. Ploča ima ravne plohe. Koji još predmeti imaju ravne plohe? Uočite. List papira i ormar ima ravne plohe. Koji predmet ima zakrivljenu plohu? Vaza s cvijećem, na primjer, ima zakrivljenu plohu. I ti istraži plohe oko sebe u svojoj kući. Promotrimo drugi zadatak. Što je dječak istraživao? Istraživao je plohe na modelima geometrijskih tijela. Što je zaključio? Kvadar, kocka i piramida imaju sve plohe ravne. Valjak ima dvije ravne plohe, to je ova tu i ravna ploha koja se ne vidi jer leži na stolu. Stožac ima samo jednu ravnu plohu. Pročitajmo, ravna ploha. Što je još nacrtano u drugom zadatku? Što rade dječak i djevojčica? Igraju se listom papira, savijaju ga i istražuju zakrivljene plohe. Valjak ima jednu zakrivljenu plohu. Stožac i kugla također imaju po jednu zakrivljenu plohu. Pročitajmo. Zakrivljena ploha. Promotrimo sljedeći zadatak. Piše uputa. Pokaži ravne i zakrivljene plohe. Stavite ispred sebe geometrijska tijela i pokažite ravne i zakrivljene plohe. Ovo je znak za ravnu plohu. Ravna ploha. Ovo je znak za zakrivljenu plohu. Zakrivljena ploha. Što ćeš činiti u četvrtom zadatku? Piše uputa. Igraj se tako da savijanjem papira pokažeš ravne i zakrivljene plohe. Poigraj se. A sada uočite četvrti zadatak na sljedećoj strani. Piše, zatvori oči i rukom traži ravne i zakrivljene plohe. Igraj se tako da ispred sebe staviš puno predmeta, zatvori oči i pronađi ravne i zakrivljene plohe. Dječak je utvrdio da globus ima zakrivljenu plohu. Zakrivljena ploha. Sljedeći zadatak je također za igranje. Piše uputa. Zatvori oči i opiši geometrijska tijela. Složit ćeš ispred sebe geometrijska tijela, zatvoriti oči i pokušati opisati kao djevojčica. Da vidimo kako je ona opisala geometrijsko tijelo koje drži u rukama. Ima dvije ravne i jednu zakrivljenu plohu. To je, djeco, valjak. Što smo tu danas učili? Učili smo plohe. Plohe mogu biti ravne i zakrivljene. Ostale zadatke rješavat ćete za domaću zadaću, pa ih promotrimo zajedno. Prvi zadatak. Ravne plohe obilježi znakom X. Ovdje ti je pokazano kako ćeš to učiniti, znači i ova ploha je ravna pa ćeš obilježiti znakom X. Ova također. I sada ćeš nastaviti rješavati zadatak do kraja.
U drugom zadatku piše uputa: zaokruži predmete sa zakrivljenim plohama. Dobro ćeš promotriti predmete i zaokružiti samo one koje imaju zakrivljene plohe. I posljednji zadatak. Tu imamo nacrtanu i sovu mudricu, pa da vidimo koji zadatak nam ona postavlja. Koja se geometrijska tijela lakše koturaju? Tijela s ravnim plohama ili tijela s zakrivljenim plohama? Kako ćete to istražiti? Stavit ćete ispred sebe različita tijela, koturati ih ili kotrljati ih i vidjeti koja se tijela lakše koturaju. Odgovor ćeš napisati na ovu crtu. Mogu ti pomoći i odrasli. Sigurna sam da ćete marljivo i točno riješiti sve zadatke.